ređi na propovijet. Ređu Hamzića sam prvi puta vidio prije desetak godina na Latinici popularnoj emisiji HRT-a i tom prilikom čuo jednu od najsilnijih propovijedi u životu. Nije ređo zablistao sjajnom retorikom niti nekim homiletičkim stilom. Zapravo izrekao je nekoliko isprekidanih rečenica, a ostalo su drugi svjedočili o njemu. Ređo i nije propovijedao. On je sam utjelovljena propovijed. U Latinici se toga listopadskog ponedjeljka 2001. govorilo o poštenju. A Ređo je bio nenadmašni primjer pravog poštenjačine. Kako onda glasi Ređina propovijed? Ređo Hamzić danas živi u Sarajevu, a ratna se životna priča događala u Goraždama. Srpske snage protjerale su Ređu i njegovu obitelj iz njihovog doma u okolici Čajnića. Najprije su Hamzićevi sa ostalim zbjegom par mjeseci živjeli po čatorima u Crnoj gori, a zatim su u zbjegu prešli u Goražde, gdje je Ređi umrla supruga zbog nedostatka liječničke skrbi. Starija kći se udala, a Ređo je tada živio s mlađom kćerkom u napola razrušenoj kući nekog Srbina koji je opet morao bježati iz Goražda kad je došao njegov red. Ređo i njegova kći su živjeli od 90 konvertibilnih maraka što ih je on mjesečno zarađivao radeći na parkiralištu. Hamzićevi su živjeli kao i mnoge druge obitelji koje su preživjele rat, ali postoji nešto po čemu je Ređo postao osobito poznat. Naime, bije ga glas da je pošten čovjek. Znao je on pronaći na parkiralištu neku stvar ili novčanik i uvijek bi to poštano vratio vlasniku. Međutim, to što se dogodilo zbog čega se o Ređi govorilo na cijelom prostoru bivše Jugoslavije – je njegovo izuzetno poštenje. Kako onda glasi njegova životna priča? Jednoga je dana Ređo našao pokraj nekog automobila vrećicu sa 235 tisuća njemačkih maraka i dolara. Bio je to iznos za koji se tada moglo kupiti desetak kuća u Goraždama. Ređo je odmah pohranio novac na sigurnom mjestu, zakopao ga je u zemlju, te javio policiji, radiju i televiziji da je našao novac i da traži njegovog vlasnika. Policija je predložila da se ona brine o novcu i vlasniku, ali ređo je odlučio da sam izvede cijelu stvar do kraja. U naredna tri dana sedamnaest potencijalnih vlasnika zakucalo je na njegova vrata. Svatko je od njih imao uvjerljivu priču, samo nisu znali točan iznos nađena novca. Tek se treći dan pojavio čovjek u pratnji svoje supruge, koji ne samo da je imao uvjerljivu priču kako je izgubio novac i nije mogao dati samo objašnjenje gdje ga je stekao, već je znao i točan iznos izgubljenog novca i u kojim je novčanicama taj novac bio ovaj je bračni par prodao kuću i garažu u sarajevu kako bi mogli platiti troškove liječenja svome sinu koji je imao tumor na mozgu sve bi to bilo lakše izvedivo da nisu postojale neke pod navodnim znacima otežavajuće okolnosti naime ovi ljudi su bili srbi koji žive u užicama a prisjetimo se, Srbi su protjerali ređu iz njegova doma. Koje su sve misli mogle doći ređi na um? Mogao je pomisliti, hvala Bogu, ima pravde, sada se sreća osmijehnula meni. Mogao je zahvaliti Alahu jer je uzeo od onih koji imaju, a dao njemu koji nema. Da je zadržao sav novac, mogao je kupiti desetak kuća svojim protjeranim susjedima koji se kao i on potucao svijetom. I tada bi ga mnogi smatrali herojem nesebičnosti. Međutim, Ređo je odmah pozvao u svoju kuću suca, iskopao novac i, i tu, utučenim roditeljima vratio sav novac. Susjedi kažu da su ovaj čovjek i žena počeli tako glasno plakati, da su ih oni mogli čuti u svojim domovima. Sam je čovjek zamolio da mu se ne objavljuje ime, jer se boji da ga lopovi ne orobe, ali odmah je bio spreman dati ređi pola svojega novca. Ali, naravno, ređo nije htio čuti za to. Kada su se malo osjećaji stišali, sudac je rekao da po zakonu ređi pripada 10% nađena novca. Zahvalni mu je čovjek odmah izbrojio i više od 23,5 tisuća njemačkih maraka kao nagradu za njegovo dobro djelo Za taj je novac Ređo mogao kupiti novu kuću s pokućstvom. Ali Ređo je odbijao uzeti taj novac koji bi mu i zakonski pripadao. No na veliko navaljivanje svih prisutnih Ređo je ipak uzeo novac, stavio ga u džep i počeo hodati nervozno gore dolje svojom kuhinjom. Na kraju je stao i rekao, dakle, ovo je moj novac. Svi su u glas rekli: da ređo tvoje. I mogu s njime upravljati i kupiti što hoću. Oni su rekli da, da, svakako ređo. Onda je ređo se uozbilio i rekao je: dobro, ako je to moj novac, ja sam ga odlučio pokloniti ovom čovjeku za operaciju njegova sina. Reč je bio tako odlučan da su ga svi morali poslušati. Međutim nije još kraj ovom iznimnom događaju. Ono što je slijedilo isto je tako poučno. Grad Goražde je doživio nešto osobito. Ređo je postao zapaženiji u gradu od mjestnog popularnog pjevača. U ocjeni ređenog postupka građani su se podijelili. Jedni su ga smatrali anđelom, a drugi su mislili da baš nije normalan. Jer se danas mogao, rekli bi oni, voziti u Mercedesu i imati svoj kafić. Slični su bili rezultati upitnika koji je proveden uh, u toku emisije Latinice latinica te večeri očito da svi nemamo smisla za poštenje na ređi način kad je voditelj emisije pitao ređu zašto je tako postupio on je jednostavno odgovorio kontam da što meni ne bi bilo drago ni ja da ne činim drugima meni je poštenje najvažnije jedan od najboljih komentara toga događaja jest da je ređo pravilno postupio upravo zato što se dobro djelo ne treba nagrađivati ono je samo sebi nagrada jer poštenje znači biti blizu boga a što može biti veća nagrada nego biti blizu boga ali pitali su se dalje zašto Ređo nije uzeo bar onih 10% koje mu po zakonu pripada 23 i više tisuća maraka. Da je Ređo prihvatio nagradu, još uvijek bi bio popularan i vjerojatno bi još uvijek došao i na program Latinice kao pošten čovjek. A svoj životni problem bi riješio na jedan praktičan i možemo reći pošten način. Međutim Ređo je očito drugačije razmišljao. On se izdigao iznad poštenja zakona, da tako kažemo. Većine ljudi u koje evo i ja sebe ubrajam, jer sam bio stvarno ganut tim njegovim primjerom. On je jednostavno smatrao da novac pripada onom tko ga je zaradio. Ne znam tko bi još tako postupio ali sam siguran da bi se tako ponio Isus. On bi dao sve što ima i samoga sebe da usreći svoje bližnje pa i svoje neprijatelje za koje se molio onu poznatu molitvu Oče oprosti im jer ne znaju što čine. Duboko vjerujem da su temelji svake dobrote i poštenja upravo Isusovi uzori i načela koja su stigla i do ređe Hamzića. Iako je on muslimanske vjeroispovjedi, Isus poručuje svim ljudima u svim vremenima sve što želite da ljudi čine vama, činite i vi njima. U tome je sav zakon i proroci. Drugi tekst, dobro poznati koji svi kršćani znaju na pamet, je onaj ljubi gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom pameti svojom, a što? A bližnjega kao samoga sebe. Na kraju zaključimo u mnogim duhovnim središtima koje nazivamo crkvama, bogomoljama, džamijama ili slično, čuju se silne propovjedi i predivne istine. Crkveni zborovi i skupocjene orgulje ispunjaju prostor zvucima od kojih zastaje dah. Čini se kao da je nebo sišlo na zemlju i da je Bog tik uz nas. Međutim, nakon ređene propovjedi, sve sam manje siguran da je to baš tako. Naročito kada s propovjedaonica se mudruje o dnevno političkim temama, kada se Bogu moli isključivo i bahato, iako bez savršenog odabira riječi i jezična stila bez kičenih liturgijskih fraza i dojma duboke umnosti i učenosti, takva kakva jest, jednostavna, jednima lako, a drugima teško razumljiva, ređina je propovijed remek dijelo najsilnijeg propovjedanja. Ona je odjek Isusove propovjedi na gori u kojoj poručuje blago onima koji su čista srca jer će Boga gledati. U epilogu možemo reći samo dječek je uspješno operiran i dobro je. Zahvalni roditelji posjećuju ređu i žele ga još uvijek darivati. Ređo pak tvrdi da je dovoljno bogat. Čudno je to duhovno bogatstvo kad ga posjedujemo. thank you